hvala što ste došli na današnji razgovor koji smo nazvali umjetnost bez posebnih potreba. Osobama sa invaliditetom umjetnosti možemo govoriti iz najmanje dva aspekta. O njihovoj zastupljenosti u samim umjetničkim delima, dakle koliko su umjetnici bili inspirirani njima, ali i osobama sa invaliditetom kao samim umjetnicima, dakle o njihovoj zastupljenosti u produkciji umjetničkih dela. O tome ćemo danas razgovarati sa gostima. Sa nama su Marica Mirić iz Zajednice Saveza osoba sa invaliditetom. To je Vojin Berić, glumac i ravnatelj kazališta Slijepih i slabovidnih Novi život. I Jasna Balić, glumica. Sam naziv današnje tribine razgovora je svojevrsna igra reči u stvari. Zamolit ćemo gospođu Maricu Mirić da nam objasni tu samu terminologiju, šta su posebne potrebe, a šta su posebne okolnosti u stvari. A onda će nam ispričati nešto više o samim njenim članovima udruga, na koje se sve načine umjetnički izražavaju, u kojem se sve umjetnostima bave. I nešto više o jednoj vrlo važnoj i zanimljivoj predstavi, specifičnoj predstavi vaginijnih monologa američke spisateljice Eve Ezrić. Evo, dobar večer. Ja bih ovako malo ležernije to počela. Ja sam iz Zajednice Saveza osoba s invaliditetom, 25 godina aktivno u području invaliditeta. Krenula sam kao zdrava osoba, a sada kad sam prešla 60 godina, sad više mogu reći da sam osoba s invaliditetom, makar sad se to više ne priznaje, jer su to problemi starosti koji se javljaju, pa sam trebala postati mlađa osoba s invaliditetom da bi mi se taj status priznala. To je ovako malo šale, ali sam htjela reći da osobe s invaliditetom smo svi mi ponekad. Ponekad se nađemo u drugom gradu pa ne razumijemo nešto, znači ne možemo komunicirati. Ja sam sada bila u Turskoj, pa ako ljudi ne znaju neki engleski, nema komunikacije. I gluha i nijema, uzavu priča. A ponekad se nađemo u postoperativnom tijeku bolesti i u nizu drugih situacija. Prema tome, kad govorimo o invaliditetu, o oštećenjima, mi nikad ne znamo da kad će to nas zadesiti, nikad ne znamo. Evo, sad je moj kolega dobio bebu sa Downovim sindromom, do sada je radio u našim udrugama i brinuo u drugima, a sada će morati o svojoj bebi koja je dijete s teškoćama u razvoju, i tako da je taj invaliditet u suštini, rekao bih, jedan relativan pojam. I veseli me što je ovako izazovan naslov dan ovoj tribini, jer osobe s invaliditetom zovu osobe s posebnim potrebama, s dodatnim potrebama, hendikepirane osobe, pa moj kolega koji je puno ovako elokventniji, ali ima i puno bogatiji rječnik jer se bavi takvom umjetnošću, Vojin Berić će o tome više reći, a ja ću ovako reći šta je tu posebnost, koja je to posebna potreba. Navešću neke potrebe koje imaju osobe s invaliditetom, a koje imaju druge osobe, takozvane zdrave. Odlazak u školu. Je li to posebna potreba? Je li neko zdravo dijete, za razliku od djeteta s teškoćama u razvoju i neko, iz nekog drugog razloga odlazi u školu nego da nauči da se obrazuje? Odlazak u toalet. Je li idemo... To je posebno. Ali svima. To je svima posebna potreba. Znači, sve potrebe su u suštini ljudske i iste, način kako se one ostvaruju je različit. Možda ne bismo danas ni bili ovdje kad bi različitost prihvatili kao nešto što je ljudsko, pa kad bi prilagodili sve različitosti. Pa to što nekom treba zato što je viši, zato što je deblji, šira vrata, širi prostor u toaleta, a nekom zato što je u kolicima ili zato što je sa štakom. U suštini vidimo da i one zdrave osobe, ako izlaze iz nekog malo okvira, debine ili visine, spadaju u tu skupinu. No, svijet nije ružičan, svijet nije idealan, svijet to ne gleda se potpuno tako i zato smo mi bili prisiljeni. Mislim da je Savez slijepih osoba pred koliko, 60... 46, 67.
67 godina, zajednica koju ja predstavljam pre 42 godine. Znači, davno smo uvidjeli da ipak ta različitost u društvu nije dovoljno prepoznata, nije dovoljno cijenjena, nije dovoljno priznata kao pravo i osnovali smo saveze. Savezi su udružili u više instance, umreženi u suštini, a najviša mreža krovna organizacija u Hrvatskoj je Zajednica saveza osoba s invaliditetom i ona okuplja 14 saveza, Hrvatski savez slijepih od 98. nije dio te zajednice, ali je jako kvalitetan koalicijski partner i iznimno dobro surađujemo na promicanju prava osoba s invaliditetom. Zašto su važne te organizacije? Svi vi ste malo susreli se sa politikama, ne sa ovom dnevnom politikom, koja je uistinu prigodna. Pa ne govorim, znači kad vam sad pričam, ne govorim o onoj politici gdje vam ja mogu obećati, aha, 10 parkirališnih mjesta ću vam dati i kad dobijem izbore to zaboravim. Mi govorimo o politikama za invaliditeta koje se razvijaju, koje omogućavaju osobama s invaliditetom da kvalitetnije žive, da imaju jednaka prava kao i sve druge osobe i upravo naši savezi to rade, a rade tako da se u njih umrežavaju lokalne organizacije, one djeluju na području grada, ali one okupljaju i članove. Mi imamo znači članice, a lokalne organizacije okupljaju članove i oni čuju svaki pojedini glas. Mi vrlo često se predstavljamo kao produžena ruka, ne predstavljamo se, nego to vrlo kvalitetno radimo ovim našim institucijama, ministarstvima i sličnim. Zašto? Zato što mi dolazimo do svakog pojedinca, čujemo ga i zagovaramo njegovo pravo. Znači, nama je najosnovnija djelatnost koju mi obavljamo zagovaranje, znači poticanje u društvu rješavanja onih pitanja koja mi prikupimo od naših lokalnih organizacija. Kako smo podijeljeni? Ja vam ne bih sada govorila o vrstama invaliditeta, to ćemo vam i poslati brošure koga zanima i doći ćete k nama malo, ja se nadam, i volontirati da bi ovo mogao biti dobar poticaj, da nam malo pomognete u svemu onome za što mi nemamo dovoljno ljudskih kapaciteta, jer je ono što imamo prebukirano je, pa zato ne bih govorila o posebnostima svakog invaliditeta, nego bih rekla kako nastaje invaliditet. I što treba razumijevati u tome? Nastaje ili rođenjem, da je došlo, naročito evo sad nova vremena, puno se rađa djece s intelektualnim, sa psihosocijalnim teškoćama, sa cerebralnom paralizom, mame, tate, drogirali su se, hodaju, goli, bose, ne znam već sve kako, a onda se čude što se neka djeca rađaju onako drugačija nego što je naša percepcija željenog djeteta. To znači, vi ste ovdje svi mlada populacija, pa zato ću nekoliko stvari reći. Voditi računa u ovom trenutku, jer onda kad se iznenadimo, tad je već kasno i tad je samo jako važno prihvatiti to. Druga stvar je promet u kojem nastaju nezgode i vidjeli ste. I smrtne, evo mlada žena je sada upravo iz ovog područja umjetnosti, stvarno mi je žao, izgubila život, vrlo, vrlo nesmotreno, ali stradaju ljudi bez obzira na zračne jastuke i onda dolazi do ozljeda ili amputacija ako je došlo do oštećenja potpunog jednog uda, ali vrlo često para i tetraplegija. A para i tetraplegija su oštećenja kralježnice i od onog mjesta gdje je došlo do prekida nestaje svaki osjet, nestaje svaki pokret. Život se mijenja. Život se mijenja i onom roditelju koji je danas saznao da mu dijete ima mišićnu distrofiju i da će možda živjeti samo do 26 godina jer se to zna. Ja hoću reći o invaliditetu i odrasloj osobi kad sazna za tu svoju bolest i roditelju djeteta, to vam je kao pad u ponor. I sada, gdje ćete iz tog ponora izaći? Izaći ćete tamo koliko ste vi u stanju prihvatiti to što vam se dogodilo, no niste vi jedini kad vi živite u društvenoj zajednici. I koliko je ta društvena zajednica spremna da vam pruži podrške. I tu sada dolazi do toga uzdizanja i možete se naći na pola puta, pa da ste prihvatili djelomično, djelomično niste, da vas se malo pomaže, ili se možete dignuti na onu razinu sa koje ste krenuli,
Naravno, ako je paraplegija ili tetraplegija, nećete biti na nogama i hodati na nogama nego na kolicima, ali ćete biti ravnopravni sa ostalima jer vam se pomoglo. Nikad se ne možemo pretvarati, pa pogledajte vi jedan ispit kao student i padnete, pa vam je to trauma, a kako nije trauma promjena obiteljske situacije, životne situacije za cijeli život. Međutim, sa tim se ne živi na taj način, to se prihvaća, pruža se i mi smo tu kao udruge, oni koji pružamo potporu, koji ne dozvoljavamo roditeljima kad saznaju za dijagnozu da hodaju od Bosne, Mađarske, ne znam, cijelog svijeta, traže alternativu, nego da odmah krenu sa primjerenim metodama i da im odmah damo informaciju na našoj razini spoznaje koliko oni mogu biti uspješni i koliko im medicina može pometnući. Naravno, nije samo u pitanju obitelj, nego je u pitanju i okolina. Ja imam prijateljicu koja kaže, svi su prijatelji prestali joj dolaziti od toga kad je ona stradala. Pa zamislite vi koje smo mi birali prijatelje. Isto kao što biramo prijatelje po nacionalnosti. Pa se oženimo sa drugom nacionalnosti i onda dođe rat i mi se razvedemo. A do rata nismo znali da smo drugih nacionalnosti, jel? Mi saznamo nešto u trenutku, nešto čega kad se ružno događa, a sve smo to znali i prije, znate, samo nismo htjeli se suočiti sa takvim nečim. I o čemu govorimo? Govorimo o nekim slabim moralnim kvalitetama, govorimo o slabim moralnim vrijednostima, govorimo o slabim osobama koje nisu u stanju suočiti se sa teškoćom sa kojim su se našli. Naravno da to suočavanje traje. Traje neko vrijeme, ali onda se izlazi još čvršći i onda izlazimo ono što ćete evo danas vidjeti ispred sebe. I drago mi je jako da ovdje sjedi upravo takva jedna osoba koja se suočava sa brojnim društvenim preprekama, ali svaki dan ide stepenicu više jer se ne odustaje. Možda bi se mi koji nismo osobe s invaliditetom i vi se suočavate sa brojnim preprekama pa nekad zastanete kad niste trebali stati. A neko ode dalje upravo zato što kaže, aha, ja kao osoba s invaliditetom moram se izboriti, vrlo često ćete vidjeti, čuti, ne znam koliko ste upoznali, krasnih ljudi, velikih dijela upravo koji su nastali od strane umjetnika s invaliditetom. Kako se okolina treba ponašati? Ne možemo se pretvarati kako se našem prijatelju, susjedu tako nešto dogodi u obitelji, nego jednostavno tražimo i mi modele, pitamo tu obitelj kako se pomaže, a sa druge strane tražimo modele. Imamo ove internete, surfamo za koješta, na Facebooku sjedimo satima, danima, znači neka treba potrošiti vrijeme i za jedno dobro djelo i biti onaj volonter koji će pomoći, pa ako ništa, ako ne govorimo ni osobi s invaliditetom, danas se jako vežu osobe s invaliditetom i starije osobe da pomognemo nekoj starijoj osobi da donesemo joj šećer, vodu, da joj nešto počistimo ili tako i napravili smo jako puno. No, ta situacija o kojoj govorim i pitanje osoba s invaliditetom od 81. godine diže se na pijedestal Ujedinjenih naroda, pa tako sve do današnjih dana i mi smo evo svjedoci danas da je u ovom mileniju, u našem mileniju, prva konvencija koju su Ujedinjeni narodi donijeli bila konvencija o pravima osoba s invaliditetom. Da te konvencije nije trebalo, ne bi trebalo ni nas danas ovdje da u cijelu temu raspravljamo. Zašto? Zato ma koliko deklaracija, ma koliko standardnih pravila bilo doneseno, još uvijek se invaliditet nije tretirao kao ljudsko pravo, još uvijek se smatralo da se vrata na ulazu u neku zgradu prilagođavaju zbog osobe s invaliditetom, a ne da su već trebala biti takva. Još uvijek nije bilo definicije univerzalnog dizajna. Ja bih vam rekla samo ovako usput taj univerzalni dizajn da pokušate promovirati kao mladi ljudi. Tu je univerzalnost u tome da se odmah od početka planiranja razmišlja o svim korisničkim skupinama. Što to znači? Da će tu prolaziti i slijepe osobe, i gluhe osobe, roditelji sa djecom, starije osobe, one obitelji koje nose puno prtljage iz ovih mi žene koje odemo u kupovinu, ja nekad da imam četiri ruke, još ne bi stalo, ali mi je jako lijepo kad mi se onda ona vrata na optički otvaraju, znate, izlazi baš kao gospođa, kao da nemam tako pune ruke, e to vam je taj univerzalni dizajn.
taj je pogodan i osobi koja je prišla u kolicima i sa psom vodičem i sa štapom i sa bilo čim, jer naprosto pomaže. Ili recimo sada sve više se koriste toaleti i lavaboji, oni umivaonici, koji imaju onu vodilicu po zidu, pa sad ako ide na toalet dijete malo, onda ga spusti skroz, ako ide mama negdje do sredine, tata gore više i svima je po mjeri. Ali i po mjeri i onim ukućanima koji su viši, koji su iste životne dobi, koji su viši i niži, ali je po mjeri i osobama s invaliditetom, jer posebno oni koji imaju mišićne teškoće, trebaju da mu malo taj toalet se nagne naprijed, pa da mu pomogne se dignuti ako može stati na svoje noge sa teškoće. To je ta univerzalnost. I danas se svijet upravo i ova konvencija posvetila univerzalnom dizajnu, da sve što se može unaprijed se isplanira, ovo je kvake na vratima, širina vrata, težina vrata, oni prolazi u samoposlugama i bankomati koji su nepristupačni, tako da to bude pristupačno. Konvencija je nama kao pokretu osoba s invaliditetom. Kad kažem pokret, mislim na sve osobe objedinjene u Republici Hrvatskoj, znači to je svi oni koji promiču prava osoba s invaliditetom, nama je dala mogućnost ne samo da tražimo od države da donese odgovarajuće propise i mi u Hrvatskoj imamo prilično dobre propise, mora se reći. E sad ono što nije samo hrvatski fenomen, nego mnogih zemalja, slabo se primjenjuje. I tu je naša borba, ona stalna, stalno smo na nekim barikadama jer donesemo dobar propis, a on se ne primjenjuje. I konvencija nam je dala i mogućnost da tužimo. Ali ne samo da tužimo, pa sam ja nekad, vi imate osobe s invaliditetom, ja sam neka jadna, meni je cijeli svijet kriv zato što se ja loše osjećam, što sam ja osoba s invaliditetom, a možda imam viši stupanj, odnosno možda sam visoko slabovidna, a vojin se ne osjeća jadnim i ne ponaša jadnim, a potpuno je slijep. To je sada stvar nas isto osobno, kako mi sebe doživljavamo, koliko smo se osvijestili i koliko smo mi sebe osnažili da se društvu pokažemo kao snažni, što u stvari i jesmo u području kojem djelujemo. I to je naša velika borba za konvenciju. Ali znači, ako sam ja ta jadna, onda se neću moći zastupati jer ne znam se zastupati ni ovdje u Hrvatskoj, onda postoji mogućnost da udruge, da neko drugi mene zastupa, ako iscrpim sve ono što je u Hrvatskoj moguće na Europskom sudu i to je velika stvar isto te konvencije koju smo dobili. Konvencija ima 50 članaka i naravno da nadam se niste očekivali da ću ja tih 50 svih spominjati. I da ću o svima pričati, ali bih htjela reći, članci su obrazovanje, zapošljavanje i sve ono što je svakom čovjeku inherentno, znači ništa posebno, sve sasvim ljudsko. I ono što je bitno, konvencija se ne ograničava samo na ono puko preživljavanje, nego traži jednako sudjelovanje osoba s invaliditetom u kulturnom životu, sudjelovanje u sportskom životu, sudjelovanje u političkom, u religijskom i svim oblicima života koji postoje. Zašto? Zato što su osobe s invaliditetom isto tako dobri umjetnici kao i svi drugi, ili su loši umjetnici kao svi drugi, pitanje je talenta koji je razvijen ili koji se ponekad i kompenzacijski razvije jako, jako dobro. Naše udruge su se profilirale, rekla bih možda ne ono da smo bili tako jako osvješteni pa smo sve znali pa smo planski išli u nekim smjerovima, nego nam je život nametao neka pitanja. Kako smo mi započeli sa kreativnim radovima i uopće poticati svoje ljude na kreativno izražavanje? Tako što roditelji su odlazili na posao, djeca nisu imala gdje biti i onda smo mi u udrugama stvarali kreativne radionice, igraonice za djecu ili odrasle osobe koje nisu mogle se zaposliti, nisu imale kuda odlaziti, dolazili su u naše udruge, nisu samo igrali šah, nisu samo voćali, nego su i radili neke kreativne radove i mi smo vam razvili razne kreativne radionice, od rada u glini, rada na svili, na papiru, u brojnim tehnikama. A onda su se neki ljudi prepoznali u talentu. Onda su počeli dolaziti i poticaji izvana, pa recimo već danas brojne organizacije
reprezentacije mladih provode neke tečajeve snimanja, slikanja, te naprosto nečega što se već zove nadgradnja nad onim što smo mi radili i primjerenim tehnikama za svaku vrstu invaliditeta i mladi se počinju uključivati. E sad, naravno da ne prolazi sve kroz udruge, nisu svi članovi udruga, ali mnogi od njih su upravo tu krenuli sa nekim svojim izražavanjem ili su vidjeli umjetnike s invaliditetom da nastupaju, pa im je to bio jedan zgodan poticaj da to vide, da dožive, da probaju ili su porazgovarali sa nekim. Ja bih rekla, Vojin će više govoriti o tome, ali ja bih rekla samo recimo jedan segment iz mog života. U Društvu disleksičara Zagreb, gdje sam ja predsjednica i u kojem djelujem od 90. godine, kolega moj Vizjak je dopredsjednik i mi surađujemo fantastično. On je napisao davnih dana knjigu Oboreni pesimizam. Oboreni pesimizam je napisao zato što se sa 17 godina se počeo spoticati na rizole na ulici. Tamo kad se počeo uvladati djevojkama, kad je započeo neki život koji je onako hormonski bio potaknut, on se počeo spoticati. I šta to znači mladom čovjeku? Onako, kraj svijeta. I u bolnici gdje je završili su tada su završavali disleksičari u Vrapču. Distrofija kao mišićno oboljenje, znači kao organski poremećaj, niko nije znao što je, nego je on ležao u Vrapču, a u tom Vrapču je njemu došlo dosta dobrih ideja, tako da nikad ne znate ni kad u Vrapču čovjek završi da može na kraju biti to loše, jel? I on je odlučio ne odustati od vježbanja jer je tamo čuo od nekog od liječnika koji je nešto znao o mišićnoj distrofiji da treba vježbati. I on je kontinuirano vježbao i tako je napisao knjigu Kako se održao na nogama. I to je knjiga bestseller na edukacijskom fakultetu kao literatura udžbenička. I veli on meni pred 5 godina, predsjednice, hoćete vi izdati jednu knjigu, ja sam još jednu knjigu napisao. Ja velim, Branko, pa da to dolazi u pitanje. A taman ti pred tih 5 godina smo dobro i financijski stajali, podržavala su nas ministarstva, imali smo mi nekih novaca, to danas ja ne bi mogla nikom obećati, ali tad sam mogla. I veli on meni, evo, kad idete na odmor, ja ću vam dati da vi to malo pogledate. I odem ja na more i sad kako sam malo prva dva dana spavam, treći dan ja prije spavanja idem čitati to zgodna literatura, kad ja otvorim. Knjiga se zove Zagrebački hotline. Prvi šok, drugi šok, naziv, žensko ime, opa. Treći šok, riječi koje svi mi koristimo u nekim svojim pripisnim, intimnim odnosima. Ajme meni. Pročitam ja tu jedva prvi dan jednu priču, zatvorim, nisam mogla odmah zastati, pa si mislim, pa šta je on meni to dao, pa kako ću ja to, pa kako ću izdati. A kako ću prezentirati, pa kako ja sa sobom se mučim. I sad moja sestra, koja je ugledna profesorica i tako, i meni neka moralna vertikala, ja njoj velim, daj molim te, pročitaj ovaj ovu priču od moga člana. Ona kad je vidjela naslov i prvi red pročitala, ona mi ne daje mi gluposti da čitam. Dobro, ne čitaj ti. I sad ja opet 5 dana ništa ne radim, onda opet posegnem za drugom. I tad pročitam svih 18 priča, malo se ja skuliram. Prvo sam znala da neću moći to ja objaviti, jer takvu literaturu mi ne možemo to kao izdavač objaviti. I vraćam se ja u Zagreb i sad znam šta ću reći, da ćemo naći izdavača. Međutim, mene Branko zove i kaže, joj, našao sam, hoće mi izdati knjigu, samo mi recite jeste vi pročitali, može li to ići van i tako. I ja velim, može. I sad ja nekim svojim kolegicama, Magdici Knežević, i ovima ispričam šta sam ja to čitala, one padaju iz kolica van, ne znaju kako se zovu. I promocija knjige, na promociju dolazi Enes Kišević, on će čitati Isječke, profesorica Majdar Javec i Dubravka Miljković će biti psihologinje koje će to objasniti, a ja ću biti predsjednica udruge koja će prva predstaviti knjigu. Međutim, šta vam hoću reći, ja koja sam godinama tu,
imala sam fazu odrastanja sa tom knjigom. I zato vam to pričam kao vlastiti to životno iskustvo. Zašto? Zato što najprije sam to shvatila kao lascivnu literaturu, kao ono, evo me, sad sam u toj nekoj životnoj fazi, pa hoću pisati to. Pa dok sam sve to prebrodila, trebalo mi je neko vrijeme da bih ja shvatila vrijednost te knjige. I onda grupa mojih suradnika kaže, e to svi dolazimo danas da vidimo šta ćete vi reći na promociji. A ja sam rekla ovo što ću vam reći, da smo upravo dobili jedno iznimno, jedno i kvalitetno štivo koje će vrijediti jako, jako puno mladim generacijama oboljelim od mišićne distrofije iz razloga što je on opisao 18 žena. 18 žena koje dolaze na telefonski poziv, 18 životnih situacija, priča od žene koja je sve ukrala u kući jer on je potpuno nepokretan, on ne može se, kad ona dođe, ako leže u krevetu, se ne može pomaknuti ako mu se ne pomogne. Do one koja se u njega zaljubila, do one koja mu je dolazila godinama još pomagati i tako. Odnosno, šta sam rekla, mladići naši koji će se osjećati čim dođu u pubertet onako nesposobni, ne zato što jesu nesposobni i ne zato što se to ne može, nego zato što se tako u obitelji odgajaju, da nađu ženu, da provedu neke dane sa ženom, a naravno da smo svi, ili sa muškarcima, ako neko hoće, jel, nemamo tih predrasuda, jasno, ne želimo ih imati jer smatramo da je čovjek biološko biće ima pravo na opredjeljenje koje ima, ali neće moći doći do realne osobe, jer u svom svijetu ili ne izlazi dovoljno ili ne susreće, ako ne može doći do takve osobe, on je dobio jednu genijalnu sliku što mu se sve može dogoditi. I tako da su poslije svi to čitali, tako da to danas niko više ne doživljava kao onu priču što to on govori i što oni rade, nego za neke generacije što se to može doživjeti u sferi ljubavi, a kako jedna takva, hajmo je nazvati uvjetno erotska knjiga, može biti i nešto što je edukativno za neke ljude. U našim udrugama mi što se tiče ove kazališne umjetnosti imamo i slijepih, i osoba u invalidskim kolicima, i gluhi. Neki dan smo na obilježavanju dana gluhih imali jednu zgodnu predstavu kako se muž i žena bude, pa kako odlaze na posao, kako ta budilica koja nije naravno zvono, nego je vibrator, vibrira, jel? Kako ona budi njih, pa kako se oni ponašaju, pa kako dolaze na posao, pa kako u tramvaju, tako da prikazuju razne životne scene. Sa druge strane, mladi gluhi plešu, ne možete možda zamisliti, ali neku vibraciju na podu muzičku koju oni osjete. Sa treće strane, bave se likovnom umjetnošću, bave se muzičkom umjetnošću. Mi imamo kolegu koji je evo, naš dragi kolega, ne znam, on slavije dolazi na ova naša druženja u udrugama, ali prevodi sa svih jezika kao slijepa osoba. Imamo u brojnim segmentima o kojima će bojim više reći vrlo, vrlo kvalitetnih ljudi. Što hoćemo reći? U suštini taj talent čuči u svakom čovjeku. E pa sad, mislim, hoćemo baš jako praviti važno da li je to osoba s invaliditetom tako talentirana pa je naslikala jedno umjetničko djelo ili ima takav krasan glas ili ima takav dar za pisanje ili je to neka druga osoba, u suštini je potpuno svejedno. Sudjelovanje u umjetnosti osoba s invaliditetom je na neki način kao i drugih osoba. Sa druge strane, ono što sam ranije rekla, ta kreativnost spaja osobe s invaliditetom u onom dijelu kad to nije umjetnički izražaj, nego kvalitetno provođenje slobodnog vremena, onda spaja ljude, volontere naše sa ljudima. Mi imamo radionice sa likovnom akademijom, pa da dođu naši ljudi tamo, pa da zajednički crtaju sa osobama, znači razvijaju i te socijalne komunikacije. Tako, a osim toga, stvarno nisam kompetentna da o tome pričam, ali smatram da svi mi koji želimo uživati u umjetnosti, na neki način jednako uživamo, ako ne i više umjetnosti koja nam se pruža od osoba s invaliditetom, jer idemo vrlo često na takve predstave i doživljavamo ih sa predrasudama, šta će, pa sad zadnji put kad je moja jedna velika grupa došla gledati predstavu kazališta Novi život, veli, mi smo uzdisali, oni dolaze do ruba one pozornice, pa kako zna gdje će stati, znate, onaj strah, to je taj jedan doživljaj. A sa druge strane,
Ono što mene impresionira, počela su se raditi vrlo lijepa djela o osobama s invaliditetom, umjetnička, filmovi, kazališne predstave. Evo, Zeka je, ima moj sin, samo malo sporije voda. Ja ne znam tko od vas to pogledao. To je predstava koju treba svaka obitelj, svaka mlada osoba, stara, bilo tu otići vidjeti, jer je prikazala situaciju u jednoj obitelji gdje je sin od bolesti morao sjesti u invalidska kolica, ali mama onako, neugodno joj je reći da je sad njezin sin u kolicima, nego on malo sporije hoda, tata bježi iz kuće, deda odlazi iz kuće, sestra je frustrirana, jedino je baka tu koja je onako cool i koja s njim komunicira, ali se pretvara luda, znadete, pa ono kaže za nekog svog ljubavnika, a gdje je ona, onda joj svi kažu umro 60, ah, kurvin sin veli kad je umro, ona ima što je umro. Tako jednu spiku i na kraju se pokaže od sestre, sin se drogira, da bi sestra rekla svojoj sestri, ti si sretna s njim, a šta ću ja sa svojim, jer je njezin potpuno drogiran i pitanje je kad će nestati. Tako da, hoću reći, invaliditet nije tragedija, vjerojatno u životu ima puno većih tragedija, puno većih teških situacija, pa i kad ne znamo sami sa sobom, kad si dozvolimo da mi padnemo u depresiju, isto tako su to tragedije. Još ću vam reći nešto ovako kao savjet, kako postupiti sa osobom s invaliditetom. Mi imamo ovdje u našim udrugama, to vam je dosta i dobar biznis, pisati uputstva kako postupati sa kim, pa kako mu staviti ruku, pa kako nogu, pa kako šta raditi. I to vam se onda tiska, dijeli, promovira. I sad mi učimo, kao što smo učili, to se zove bonton za postupanje, pa kao što smo učili onaj klasični bonton, svi znate kako ste ga čitali, mislim da ja sam puno starija generacija, vjerojatno kao i ja, nekad neku stranicu, u pravilu ništa nisam čitala i tako, tako i sa ovim bontonima ispada. Prema tome jedno zlatno pravilo je da uvijek kad pristupite osobi, pitate da li vam mogu pomoći, ako ona kaže da, pomožete, ako ne, onda hvala, doviđenja i ništa drugo. Vrlo često se dogodi mladim ljudima da sretnu slijepu osobu koja se kreće sama sa bijelim štapom, mogu li vam pomoći, a on kaže onako malo odrešitije, ne, jer je skoncentriran na ono što prelazi, kud se kreće, a onda se ljudi uvrijede. Prema tome, nema uvrijede, neko treba pomoć, neko ne treba. E kad vam je neko rekao, molim vas, pomozite mi, onda pitajte kako vam pomoći. I dobro slušajte, ako vam kaže dajte mi lijevu ruku, onda je to lijeva ruka, a ne vaša, ne vaša ako ste okrenuti sad prema meni, to nije vaša lijeva ruka, nego moja lijeva ruka, moja lijeva strana. I poslušajte kako pomoći, recimo kako slijepoj osobi, reći će vam te korak ispred mene da možete osjetiti razlike i tako. Isto tako kako osobe u kolicima. Osobe u kolicima mogu biti one koje su zbog starosti jer teško hodaju, mogu biti one koje imaju nepokretne donje ekstremitete, koje imaju gornje i donje. Prema tome, svakog različito prevozite, uvijek pitate, jer ako ide preko rizola, onaj koji se može rukama držati za kolica, njega nećete iskipati preko rizola ako ga vozite naprijed. Ali onoga koji ne može se držati, on pada na nos ako ga tako vozite. Znači, pitat ćete ga kako i slušat ćete kako. Ja imam iskustvo svoje, samo da ga podijelim još s vama, to je naša kolegica Mandica koja vodi Hrvatsku udrugu para i tetra plegičara, nas bije u Milanu i ona meni veli, ne idi, a ja ono, nema problema, ne slušam. Ono, šta je bilo? Ona je vidjela na ovako je visoki rizol bio. I ja sam bila sigurna da mi kaže ne idi zato što je to teško spustiti. A ona je meni rekla ne idi zato što je vidjela da je cijeli rub tog rizola oštećen i da će njezin, onaj kotač koji ona vrti, oštetiti se, a to znači oštetit će ona svoje ruke. Šta je to značilo? To je ovo upravo što ja nisam poslušala. Nisam poslušala jer sam htjela pomoći i mislila sam da je ona meni ne ide, oštetit ćeš mi kotač, ok. Ali čim mi je rekla nešto, znači trebala sam poslušati. To je jedno pravilo da čujete i da pomognete na taj način. I isto tako da se uvijek slijepoj osobi predstavite, bez obzira da li vas vidi ili ne vidi, ali ako ste joj prišli, ja sam Marica, da zna da je to neka konkretna osoba, da dadete gluhoj osobi da je malo gurnete, znam da odlazite ako ne gleda u vas i slijepoj osobi da joj priopćite da odlazite i tako. Znači nekoliko sitnica postoji koje trebate naučiti, ali u pravilu sve
pitate. I u suštini ni nema zlatnog pravila. Svaka osoba ima drugi način pomaganja. I ono što bi ja još za kraj rekla, to je nešto ovaj naslov vaš, te posebne dodatne potrebe, rekli smo da takvih nema, da su potrebe normalne, ljudske, klasične, ali mi smo se sporeni od 90. do 98. godine kako ćemo zvati osobe s invaliditetom. Ja sama imam, kad bi sad pogledali kroz moje radove, od osobe s dodatnim, sa posebnim, sa hendikepom, invalidne osobe, svih takvih imam radova i takvih ima svih propisa, pravilnika, sad smo ujednačili od kad je konvencija stupila na snagu. I dogovorili smo se mi kao pokret osoba s invaliditetom sa svojom pravobraniteljicom za osobe s invaliditetom, sa predstavnicima ministarstava, da za odrasle osobe govorimo osoba s invaliditetom. Ono osoba se naglašava jer uistinu nije primaran invaliditet, nego ta osoba i osobnost, a za djecu govorimo djeca s teškoćama u razvoju. Zašto govorimo djeca s teškoćama u razvoju? Zato što djeca koja danas su članovi moje udruge, imaju 6 godina i imaju mišićnu distrofiju, može se dogoditi, znanstvenici i farmaceuti jako, jako puno ulažu, ali su im rezultati nula. Mislim, jasno vam je zašto, zato što ne bi mogli više toliko imati zlatnih jaja i dobivati da oni otkriju sada nešto što bi mogli lako otkriti. I može se dogoditi da otkriju neki lijek i da s pomoću tog lijeka to dijete više nema invaliditet, ne postane osoba s invaliditetom, nego da se sanira ta teškoća s kojom se ono suočava i ne dajemo normalno, znači da je dijete s invaliditetom, nego dijete s teškoćama u razvoju. Kad bih ja htjela sad rezimirati šta sam ja vama danas željela reći, i s čim bih voljela otići ovako kao zadnjom porukom iz ove sobe, to je da shvatite u istinu da su svi vaši sugrađani s kojima se nalazite jednako, jer ću sad napraviti paralelu, kao što su ljudi druge nacionalnosti, kao što su Romi, kao što su svi ostali, svi samo obični ljudi. I da su i osobe s invaliditetom jednako dobre, jednako poštene, jednako karakterne kao drugi, jednako su tako lopovi, jednako su da završavaju u zatvorima, pucaju u druge. Je, samo su ljudi i to bi bila i moja poruka, da smo mi svi različiti, ali baš svi, ovaj invaliditet je uistinu vidljiv, pa se ta različitost lako uočava, različitost i naša boje očiju, kose i svega isto tako se uočava. Neke druge različitosti, ove nacionalne, se ne uočavaju ovako kad se pogledamo, onda ulazimo u rodovnike, ali mislim da sve nam to ne treba, nego da nam treba jedno društvo jednakih, društvo izjednačenih mogućnosti. I mi se borimo kao pokret osoba s invaliditetom za izjednačavanje mogućnosti. To je sintagma koja prilično odzvanja u ušima svih, izjednačavanje. Kako on može sa mnom izjednačiti mogućnost? Pa može. Ako ono koji se kreće u kolicima su sva vrata dovoljne širine, ako može se ostaviti ovdje prostor da može biti za njegova kolica, ako može doći u toalet, ako se naprave staze vođenja ili psi vodiči ili neka druga pomagala koja služe slijepim osobama, onda se te mogućnosti izjednačavaju i društvo je to i prepoznalo i znači nije ograničavajući invaliditet osobe, nego osobu i njezino kretanje, njezino sudjelovanje u društvu u suštini spriječava neprilagođeni okoliš. On može biti neprilagođen zato što ima fizičke barijere, što ima komunikacijske barijere, jer osobe s fizičkim teškoćama imaju samo poteškoće kretanja, ali gluha osoba i gluhoslijepa osoba, pa čak i slijepa osoba može imati komunikacijske teškoće, a orijentacijske primarno imaju osobe koje su slijepe, jer ovdje ovaj prostor, ako nije prethodno upoznao sa peripatologom ili sa stručnjakom ili sa pomoćnikom svojim, slijepa osoba ne zna niti kolike je širine, dužine, niti gdje su vrata i tako. Znači,
okoliš treba biti prilagođen, on ne može biti apsolutno prilagođen i zato uz prilagodbu okoliša, tehničke i ostale barijere, mi prilagođavamo se i tako da postoje osobni pomagači. Osobni pomagači mogu biti osobni asistenti, asistenti u nastavi, pomagač slijepoj osobi, pomagač gluhoslijepoj osobi koji u kretanju, to je intervenor, tumač znakovnog jezika za gluhe osobe i može biti pomagač osobi sa intelektualnim teškoćama. Znači, ako ove komunikacijske, orijentacijske, građevinske i ljudske barijere otklonimo, onda smo svi izjednačeni i to je poruka da mi koji smo se ovdje okupili, okupili smo se upravo zato jer smo se željeli vidjeti i čuti da na tome radimo. Hvala vam lijepa na pozornosti. Savjetima, iskustvima, samo dali ste nam tu neku širu sliku, a mi smo željeli bismo da ovaj razgovor nekako više orijentiramo ka kazalištu, pa bih vas molila da nam još samo ukratko, pošto smo ograničeni s vremenom, ispričate nešto i o predstavi koju ste vi nazvali Bez rampe. Dubravka Crnjević sada živjela predstavu, specifična je, pa samo na mjestu, čemu je specifična? Specifična predstava, mi smo je zvali i Marilyn Monroe, to je jedna bosanska slikarica, slučajno naslikala, ali prekrasno Marilyn Monroe. Eve Ester je napisala knjigu Vaginini monolozi kako bi osnažila žene za zastupanje svojih prava, ne samo žene, nego sve žene, u prvom redu takozvane zdrave žene, a mi smo bili prva grupa kao mreža žena zajednice Saveza osoba s invaliditetom koja je prihvatila da žene s invaliditetom izvedu tu predstavu. Izveli smo je u Muzeju suvremenih umjetnosti, radili smo sa gospođom Radom Dubravkom Crnojević, ona nas je stvarno vodila fantastično, surađivala, pomagala. I ono što smo napravili uz ono što je Vesna napisala, svaka žena s invaliditetom je rekla dio svoje priče i to je onako odjehnulo, ali još više je odjehnulo kad vidite i to je bilo za društvo fantastično, šokantno, ne znam, kad žena u kolicima mlada govori moja vagina vrišti i sad onako tajac, naprosto se ne očekuje to da će izgovoriti žene, a i kad su nas molili da mi to prikažemo tu predstavu, mi smo jednostavno, ja sam sa gospođom Dragom Borić koja je dugogodišnja aktivistica pregovarala i ona je rekla, ma jesi sigurna da će to tvoje žene htjeti? Jesam sigurna, razgovarala sam sa njima i moram reći da dvorana je bila puna fantastične kritike, pošto je kolegica snimila i CD, mi smo prošle godine na našem simpoziju, ove godine imamo sad u ponedjeljak i utorak simpozij, rekli ko želi vidjeti kakve smo mi to glumice, šta mi to pričamo, pustit ćemo taj CD i uistinu cijela ta skupina, bilo je 200 ljudi na skupu, se oduševila. Zašto? Zato što se dalo ženama da neke snažne tvrdnje koje su rodno uvjetovane izgovore, a one dobivaju još jedan veći značaj kad su izgovorene iz usta žene s invaliditetom i baš smo imali i slijepu i gluhu i ženu u kolicima koje su o tome govorile i jedan fantastičan, evo, pozivam vas da ove godine, 2014. na ponovnu izvedbu dođete i da jednostavno shvatite kolika je težina te predstave. Kad sam ja rekla, pošto režiserka nije dala, ja sam sve žene nagovorila, ona je rekla, Marice, sad ćeš i ti glumiti, ne možeš ti njih kao navući, a sad tebe nema. I sad naš predsjednik kad je čuo da ja idem glumiti isto tako neku predstavu, on kaže, vi niste normalne, a kad je došao na predstavu, rekao je, to ipak nije nešto te vrste, nego to je takva snažna poruka. Što smo u stvari kroz tu predstavu htjeli poručiti? Poruka je bila o jednakosti žena i muškaraca i o ulozi žene u društvu, onoj o kojoj danas isto tako puno pričamo, znači o sprječavanju nasilja, o izjednačavanju prava žena i muškaraca, ali i o onim predrasudama koje u društvu postoje vezano za te rodne uloge. Evo, to je najkraće. Hvala. U posljednje vrijeme
sve više se na sreću javljaju dela koja na neki način afirmiraju ili demistificiraju tu, i doprinose toj bolje optimističnijoj slici osoba sa invaliditetom. Tako je redateljica Ana Prolić nedavno režirala jednu predstavu za decu, Smiješno čudovište, u maloj sceni. I ta predstava je, Ana također sređivala i sa kazalištem Novi život, a ta predstava je specifična u mnogo čemu. Prvenstveno po tome što je to prva uloga slijepe glumice u profesionalnom kazalištu. Dajana Klinić je također članica kazalište Novi život, o kojem će nam Vojin Perić ispričati nešto više o njihovom radu, eventualnim teškoćama, dostignućima, priznanjima. Hvala, pa što vrijeme sam malo zbunjen sudjelovanjem na ovoj tribini, jer ne znam što hoćemo, odnosno ne bi vas htio dovesti u zabludu, da li hoćemo sociološki presjek onoga što osobe s invaliditetom mogu, ili hoćemo izvući ono što njihove imaginacije krije. Kad bi bio siguran što hoćete i što očekujete, onda bi vam ja vrlo lako govorio o tome. Međutim, da bi pokušao zadovoljiti sve aspekte, reći ću sljedeće. Prvo ću reći da ovi vaginini monolozi su jedna izvanredna, a vjerujem da je ovdje puno ljudi to pročitalo, naprosto zato što se našlo na ovom mjestu. Dakle, jedna izvanredna i književna i sociološka i kako god hoćete ljudska studija, ja bih to tako rekao. I rekao bih da ne mogu biti muškarci i žene nikad jednaki. To je nemoguće. Naprosto žene su savršenija bića od muškaraca. I njihova nejednakost je proizašla iz krivo korištene snage muškaraca. U svemu što je suptilno, što je bliže ljudskosti i što je bliže nečemu što nas definira kao bića koja su iznad ostalog živog svijeta, jer žena je dominantna. I tu jednakosti nema. I mislim da i mi, muški, ne bismo trebali pokušavati izjednačiti se sa ženama, niti na duhovnom polju, a niti na nekom drugom, jer one su naprosto tu da rode. A mi smo tu da držimo onaj jedan čošak uši. Prema tome, sve te floskule o kojima mi pričamo, sociološki i bilo kako drugčije, su naprosto zato da ili da nas tješe kao muškarce, ili da pokušaju ublažiti svu onu silu koju smo nametnuli u ovom svijetu. Ali ne bi sad se tu zadržavao na tome. Ovo je čisto neka opća moja analiza te stvari. Ali ako ćemo govoriti o bavljenju osoba s invaliditetom umjetnošću, onda moram reći da me uvijek čudi zašto je nekome impresivno što netko tko ne vidi, ne čuje ili je u kolicima, koristi svoju imaginaciju. Dakle, imaginacija je nešto o čemu niti psihijatri, niti neurolozi uopće smiju razmišljati. Imaginacija je nešto što je na nivou pretpostavke, na nivou slutnje i tako dalje. A iz te imaginacije proizilazi umjetnost i tako. Pravo na umjetnost ima svatko, kao pravo na ljubav. I kad netko pita kako vi vodite ljubav jer ne vidite, jer ste u kolicima i tako dalje, onda je to opet ono neka vanljudska reakcija i nešto s čim ja ne mogu. Dakle, s takvim pitanjem ja ne mogu polemizirati niti razgovarati. Mene ima jedan novinar koji je vrlo poznat u Hrvatskoj, koji je znao reći, ja sam mislio da su osobe s invaliditetom amorfna, aseksualna bića, gle čuda. A ja sam mislio da je on potpuno atipičan intelektualac koji zapravo ima dodira sa nekakvom znanošću ili nečim što je učio, kao što, ne znam, jež ima dodira sa, ne znam, nečim ljudskim humorom ili ne znam čim. Hoću reći, moje bavljenje umjetnošću, ja živim od glume i ja ništa drugo ne radim u životu, osim što malo pokušavam napraviti nekakvog, nekakav menadžerski se ponašati prema kazalištu slijepih, što u ovom društvu baš i nije isplativo,
ali bavljanje umjetnošću nije privilegija ljudi koji nemaju invaliditeta, ljudi koji su ovakvi ili onakvi. Bavljanje umjetnošću je nešto što je svima dano, ovoliko ili onoliko, dakle, neko će to iskoristiti u ovom milionom smjeru, ali umjetnost nije birala, kao što i mi nismo mogli birati da li ćemo biti rođeni kao crnci, kao bijelci, kao kinezi, kao ne znam što, i kao što nismo mogli birati niti naciju, niti bilo što drugo. Tako nismo mogli birati niti neki svoj, nismo mogli odmah identificirati neki svoj Božji dar čime ćemo se baviti. Da ja sad od nekoga, zato što sam slijep, da nekoga pitam da li me umjetnost smatra relevantnom, jednakom drugima koji vide, ne pada mi na pamet. Uopće mi to ne pada na pamet. Neka se sa svojim predrasudama obračuna netko tko ih ima. I neka netko o tome što ja mogu ili ne mogu, dakle, a prije svega mi je stavio u dominantni atribut to što sam slijep, neka on sa sobom malo obračuna i porazgovara i onda vidi što može crpiti uz umjetnosti, što mu treba, u čemu uživa i tako. Ja ga na to neću niti tjerati, niti inspirirati, ali da on mene procjenjuje i kao glazbenika i kao glumca, dakle bilo koga ko ne vidi, ko ne hoda, ko ne čuje, prije svega će mu to biti gluhi slikar, slijepi glazbenik. To je u 21. stoljeću najmanje što mogu reći deplasirano. Dakle, kad jedno društvo shvati da je netko glumac zato što je glumac, a ne zato što ne vidi, vidi ili ne zna što, onda će on njega karakterizirati kao glumce. I što je smiješno, ako neko vidi ili ako je neko potpuno, dakle bez nekog invaliditeta glumac, sve će biti normalno. Ali ako ne vidi, onda je, pa ljudi moji, ima ništa, kažu, čudo napravila Ana Prolić, angažirala slijepu glumicu da igra slijepu curicu u predstavi. Pa dajte, nemojte biti smiješni. Pa tko može odigrati bolje slijepu djevojčicu nego slijepa djevojka? Pa o čemu pričamo? I mi se čudimo. I kažu, u novinama piše, tamo vam u predstavi igraju dva izvanredna glumca i jedna slijepa glumica. Pa o čemu pričamo? Pa kojim pravom? Ma super, ti dečki su izvrsni glumci. Ali zašto na taj način getoizirati stvari? Pa imate u Louvru imate napravili su u jednoj sobi 20 skulptura koje mogu gledati slijepi, pa nek se getoiziraju, nek se pipaju po toj sobi, pa dajte, nemojte biti smiješni. Pa ne pada mi na pamet da na to pristane. Pa neću, pa makar se ne bavi umjetnošću, pa makar pisao svoje pjesme i ne znam što, u svoja 5, 6, 7, 8 kvadrata, ali da ja pristanem na to da se neko prostituira sa mnom, u smislu, on je slijepi glazbenik, slijepi ovaj, slijepi onaj, i da je slijepi, dominantni atribut, pa ne pada mi na pamet, pa ne mora me niko priznati umjetnikom. Naprosto, umjetniku nije bitno uvijek da dobije taj neki pozitivni povratni efekt. Mi u kazalištu slijepi postojimo od 48. godine, mi smo najstarije kazalište slijepi u svijetu. Do danas smo tek udruga. Zašto? Ma ne zato što su predstave ovakve ili onakve, mi smo pobjeđivali na profesionalnim festivalima, nego zato što smo slijepi. A to nije naša sramota, to je sramota ovog društva koje eto sad donosi nekakve akte da se osnuje kazalište slijepih, ah, mi ćemo vama izaći u susret. Ma sebi ćete, čovječe, izaći u susret. Prije svega sebi, kao nekoj demokraciji koja pokušava kozmetičkim preparatima reći što je Marica govorila. Mi smo usvojili konvenciju UN-a, ma kako? Na koji način? Mi smo donijeli strategiju jednakih mogućnosti, ma kako ti jednakih mogućnosti? O čemu pričamo? Dakle, to su kozmetički preparati kad smo trebali ući Europu. Pa dajte se sad pokažite. Kakva je komunikacija? Meni dođu i kaže komunikacija ministarstva, ne znam, vas je takva, mi vas uvažavamo. Ma šta me ti imaš uvažavati? Pa daj me procijeni kao čovjeka. A ti mene uvažavaš jer sam osoba s invaliditetom. Pa o čemu mi pričamo? Dakle, kad ovo društvo shvati da smo svi mi i da me nema pravo degradirati na osnovu toga što ne vidim, onda možemo pozitivno razgovarati. Naravno, kao što će meni netko prići na ulici i reći čuj Bog, jel ti treba pomoć, tako ću ja doći nekom djetetu i reći jel ti treba pomoć matematika. Na taj način možemo paralelizirati stvari, na taj način možemo razgovarati jedni s drugim.
ali da mene netko stalno sa jednom dozom sažaljenja, jednom ubožničkom politikom koja se trenutno provodi u Hrvatskoj. U Hrvatskoj se provodi ubožnička milostinska politika. Ako Hrvatska ima najmanji doplatak za osobe s invaliditetom u Europi, onda je to ubožnička milostinska politika. I ta politika nema nikakvu šansu biti imati prođu u Europi. Prema tome ona se mora podhitno mijenjati. Ja ne kažem da nema volje. Ja kažem i prihvaćam da nema novac. Nemojte mi, postoje zakoni koji se mogu donijeti pa će se provoditi kad bude novac. Ali dajte neku političku volju da to što nema novaca jednog dana zaživi. Prema tome, ja se ispričavam ako sam malo oštar, ali ja ne prihvaćam nikad, ni u čemu, ni u svojoj obitelji, ni bilo gdje, da me netko degradira zato što ja ne vidim. On će meni pomoći da pređem ulicu, ja ću njemu pomoći da, ne znam, da izmislim posudu da trenutno pije vode ili bilo što drugo što mu treba. Ali ja ću naći načina da mu pomogu. Ali ajmo razvijeti neke svoje sitne uzajamnosti da možemo jedni drugima reći kad tebi treba, evo me, kad meni treba, eto. I to je ono osnovno. Bavljenje umjetnošću nije privilegij. To je stvar, to je vrlo te, gluma je muka. Ja sam u životu doživio puno zadovoljstva s glumom, ali sam plakao i plakao. I bio gladan, i molio, i tugovao nad tim što nisam mogao se vladati. Prema tome, umjetnost je teška muka s kojom kad se suočiš, puno puta se hoćeš odreći. Ali, što da vam kažem, u Hrvatskoj nisam mogao nikad upisati akademiju kazališne umjetnosti. Jer to slijepi nisu mogli, nisu smjeli, nisu, naprosto bili su osuđeni na to da to ne mogu upisati. Je li to demokracija? I onda ja se moram sramiti što sam slijep, a neko se ne mora sramiti jer meni ne dopušta da to upišem. Pa o čemu pričam? Ali ja nemam niti namjeru, niti razloga šutjeti o tome. I ja se ispričavam što sam možda malo... što mislim da sam u Englesku, onom corneru koji, gdje možeš lupetati što god hoćeš. Ali to je moj stav. Ja taj svoj stav pokušavam iznijeti i u medijima i bilo gdje drugi. Prema tome, ja bih volio završiti sada naprosto zato da vi možete svojom interakcijom i svojim pitanjima pitati ono, odnosno doznat ono što vas zanima, ali dvije osnovne stvari. Kad hoćete pomoći slijepoj osobi ili bilo kojoj drugoj osobi s invaliditetom, budite što spontaniji i ta osoba će, vjerujem, biti isto vrlo tako spontana. Ja znam da je postoji strah od nepoznatoga, to je onaj psihijatrik. U psihijatriji se to vrlo često analizira kao kompleks od kastriranja, odnosno strah od kastriranja, odnosno od nepoznatoga. Ali to moramo prevazići, ne time da vam donosimo bontoni da kažeš čuj, stavimo ruku na lijevo rame i pružimo ošamari ga desnom rukom po lijevom obrazu. Ne, nego po tome da budemo spontani i da jedan drugome značimo nešto. Ako mi jedan drugome ne značimo nešto, ti meni ideš pomoć. Pa to je milosti. Uzi to, to smo prevazići, to je ono, feudalizam. Ali ajmo pokušati jednim drugima pomoć zato što značimo jednim drugima i zato što ćemo sutra možda naći osnovnac jedan u drugom. Evo, ispričavam se. Hvala vama. Ja se potpuno slažem s vama, samo bih htjela da se malo opravdam zbog ovog isticanja. Ne, vi ste mene inspirirali, znači, ja ne bih vam govorio da... Ja to nekako više vidim kao početak nekog uključivanja i ravnopravnosti nego što je. Dobro, i ostala nam je još jedna vrlo važna, jedna divna predstava koja je nastala u produkciji kazališta Planet Art i Teatra Exit. Sa nama je danas Jasna Palić, glumica koja je igrala u predstavi Plemena. Hoćete li nas upoznati malo više sa tim procesom rada, sa tim kako ste došli do tog teksta, kako ste se odlučili da uprizorite to dramsko delo? Dobar večer. Prvo bih se htjela na trenutak samo nadovezati kao osoba koja iz raznih aspekata zapravo sudjeluje u ovoj današnjici u cijelom tom našem sustavu i pristupu cijeloj toj priči. Pa bih htjela spomenuti ovu predstavu Smiješno čudovište. Ja sam mama dvoje djece i često idem s njima u kazalište, s ovom mlađom koja to jako voli i koja
je gledala tu predstavu i na koju je ta predstava ostavila jedan vrlo zanimljiv, ne znam da li ste gledali predstavu, dakle ono što se nakon predstave meni kao glumici koja svakodnevno sam ukazala što sa svojim kolegama i koja volim računat na svoje kolege, nisam glumica u monodrami nego volim znati da će meni moj kolega doći s desne strane, da ću ja s lijeve strane primiti čašu ako mi ju je dodao, dakle mi smo mali mehanizam, kotačići, dakle ako ja zeznem nešto, vrlo je vjerojatno da će ovaj sljedeći zeznut, znači mi moramo funkcionirati zajedno. Bilo je fascinantno za mene kao glumicu, ja sam zaboravila puno momenata da je ta kolegica glumica slijepa, bilo je fascinantno gledati tu simbiozu njihovu i tu kako, baš to da oni, da ljudi onako kad se sjete da je ona na rubu pozornica, da ne vidi, da bi mogla pasti, ona radi kolutove, ona ne znam, ona je potpuno ono, cijelu pozornicu, ona nije na jednom mjestu, ona tu malu, malu scenu, ako ste bili, to je vrlo mala pozornica, vrlo nezgodna jer je puna ovako neka ulica, nje ima svugdje. I ta simbioza s tim njenim kolegama, kako ona zna gdje su, kako su... Moja kćer je stalno gledala kako se oni ovako lagano dodirnu, taknu rukama, u jednom trenu samo ovako podragaju. Sad sam shvatila, on je podragao i zato ona zna da je ona sad lijevo. Ne znam, ona je tako to gledala. Nju je to, uglavnom od svih predstava, a ja moram reći da smo mi pogledali skoro sve predstave za djecu i mlade, ona je danas ne znajući. Baš sad sam se sjetila kad ste spomenula i počela pjevati pjesmicu, ono pi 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 pi, to je iz te predstave. Ona se to sjetila i počela nešto govoriti, bekanko, bekanko, jer kako se tako sjetila ona? Nije se sjetila zapravo slijepe glumice, njoj je ostala ta predstava i ostala je priča, što je puno zanimalo kasnije, recimo tako, možda bi sa djecom trebalo poraditi, nju zanima kako osoba koja ne vidi, na kraju predstave ima, kaže, molim te pokaži mi kakva bi bila plava boja. Osobi koja ne vidi, koja ne može se dočarati, znači ne osobi koja je vidjela pa je sad izgubila vid, dakle kako se ta osoba dočara, kako imaginira boju, kako imaginira neku stvar. Dakle, trebalo bi prvenstveno pomoći mladima na neki način da oni to, da tu cijelu situaciju i te cijeli neki poteškoću kod nekoga sagledaju na neki drugi način. Dakle, to je bio moje gledanje predstave mene kao glumice. Fascinantan da su oni tako simbiozno se tu držali, da je ta predstava bila toliko savršena i da se zapravo uopće nije vidjela da je kolegica slijepa, ja sam znala jer sam ipak u tom poslu i nisam se s tim tijekom, najljepše vam je pogledati predstavu i onda ne razmišljati cijelo vrijeme, joj kako im je lijepi kostim, kako im je lijepi kostim, znači da ovo sve ostalo ne valja. Ja sam jedno samo odgovorio ako mogu. Reci. Čisto da, mi se došli na neku predstavu kazališta slijepi i ne bi se znali da ni jedan. Znam, ja sam bilo. Dobro, dakle, hoću vam reći, ono što ste sad malo prije rekli, kako je ta pjesma izašla, ovaj, ne razmišljajući, to je to, to treba postići. Dakle, da netko zapamti nešto iz te predstave bez osnovne natruhe da je netko, da je ta glumica slijepa. Točno, ja sam htio reći, to je dijete, znači dijete koje nije opterećeno ničim, je zapamtilo nešto i ostalo je nešto lijepo. E, to je bit. I to je bit, znači bit. Jako dobra stvar iz toga svega izišla i ovo što sam ja kao glumica vidjela, meni je to bilo jedno stvarno predivan osjećaj. Ja bih voljela zapravo ponekad si dozvoliti da žmirim kraj svojih kolega, a da sam sigurna da su oni na tom mjestu, a ne dođite, da... Dođite, bila je, dakle, mi smo igrali i sa Juditom Franković i sa Goranom Bogdanom i jedini su koji su pali sa scene. Ozbiljno! Stvarno, dakle, to vam je taj neki kotačić i kad morate imati potpunu osjećaj sigurnosti uz kolegu. Mi smo stajali nas četvero, petero, jedno rame uz rame i ja sam trebala reći da ću pasti nesvijest nešto kao loše mi je i srušit se u stranu. Kolega koji je prvi do mene me je trebao pridržati, ja sam bila u nekoj krinolini. Što se dogodilo taj dan, ja sam kao, nije mi dobro i krenula sam padati, a on je zaboravio pružiti ruke. Ja sam pala ovako po podu u toj haljenici, nisam stigla reagirati uopće, da li će ono. To vam je to, to je taj osjećaj potreba da ste vi zajedno. Zato ovako, to je samo malo jedna digresija, no ovdje mi se stvarno dojmila ta predstava, ali ja sam zato trebala spomenuti nešto sasvim drugo. Predstava Plemena u koprodukciji teatra Exit i Planet Arta. Napisala je Nina Rajne, jedna mlada spisateljica engleska koja je bila evo ovih dana čak kod nas u Zagrebu, došla i pogledala je predstavu. Bila je jako zadovoljna s nama, čak je rekla da smo mi njena najbolja izvedba.
predstava, to jest tekst je nagrađivan u Londonu, to ćete se sad sami da vam ja to ne nabrajam, te neke nagrade koje dobijem. To je naravno iskopao kolega Marko Tomijanic, koji je veliki mag za pronalaženje jako dobrih tekstova. I okupio je jednu jako zgodnu ekipu. I predstava je vrlo zanimljiva sadržajem i djelovanjem na ljudi, što ovi koji gledaju, što nas glumaca koji smo se okupili na tom procesu. Dakle, radi se o jednoj naoko normalnoj obitelji, visoko intelektualnoj, elokventnoj, možda čak malo i preelokventnoj, otkačeni, obrazovani, majka, otac, troje djece, kćer, dva sina, odrasla djeca, koji su na fakulteti ili su već završili fakultete. Okupljaju se svi naravno u istom stanu, ovaj se ovaj prekinuo s curom, ovaj je završio fakultet, ovaj se. Sve u principu naoko ok, i jedan od sinova koji ne čuje, od rođenja je dakle gluh. U cijeloj priči otac i majka imaju prvenstveno otac koji je tu jako čvrsta jedna onako ruka i postavljač granica u toj priči. Taj otac koji odlučuje da, citiram ga, neće ga stavljati da bude dio jedne manjine i odlučuje da neće sa sinom učiti znakovni jezik, nego da će on naučiti čitati sa usana. I uspješno to naprave, njihov sin čita sa usana savršeno, naravno više ljude koje poznaje nego čita iz prijeda, iz profila, ali dolazi trenutak kada se on počinje, dakle, integrirati malo više u društvo, dakle, ne mislim sad u toliko, školovanje je obavio, fakultet je obavio, ali sad tu dolaze one neke druge integracije, dakle, neke ljubavi. I on poznaje djevojku koja gubi sluh i tu shvati da se sad on više ne pripada zapravo toj obitelji, jer tu je on cijelo vrijeme živio kao normalan, kao, tako su oni to citiram, nazvali, zato što nije učio znakovni jezik, nego je isključivo čitao sa usana. I dolazi u nekakvu situaciju gdje mu ljudi se ne obraćaju, malo sporije da bi on stigao pročitati s usana. I počinje se zapravo osjećati loše i nalazi djevojku koja zna znakovni jezik, pošto ona je iz gluhe obitelji i gubi sluh, i dovodi ju doma. I shvati da se u principu sad svi malo više potrude oko nje, tata naravno radi sve te probleme oko toga jer ona njega uči znakovni jezik, i nastane cijela problematika oko onoga što se pet puta ovdje spomenulo, a to je da se ljudi u životu ne slušaju. Gdje on vidi da njega, znači, mimo njega sve prolazi. Možeš mi ovo dodati, šta radiš, zašto čitaš, ovo sve, onda on stalno pita što je bilo, i ako se njemu neko direktno ne obrati i ne kaže evo sad je tata bacio ovo na pod, on to neće, nego svi reći ću ti poslije. I tako on vidi da zapravo njega niko ne sluša, da on stalno pita što je bilo, što se dogodilo, da oni svi ima nešto o ovom, ima nešto o onom, i da tu on ne pripada i da se on zapravo bolje osjeća među ljudima koji žive sa istim problemom kao što ga ima on. Predstava izaziva jako puno emocija. Ja sam vam sada plošno to objasnila da bi vas možda potakla da ipak dođete i sami pogledati. Predstava izaziva jako puno emocija u ljudima, jako puno. To je moja najemotivnija uloga u mojoj karijeri, evo, 25-godišnjoj. I mislim da je jedna od najboljih predstava koje sam ja igrala. A isto tako je imala i jedan jako zanimljivi, jedan jako lijep proces rada, gdje su kolege glumci, dakle tu su Petra Kurtela i Slaven Španović, to su mlade glumci koji su, Slaven Španović je morao glumi tog mladića koji ne čuje, i Petra Kurtela glumi njegovu djevojku, dakle osobu koja gubi sluh. Oni su jako puno radili i vježbali, dakle, svoje uloge sa... To su fantastično naučili. Da, dakle, imali smo, a mi ostali nismo toliko se bavili time, ali smo morali naučiti znakovni jezik, pošto su naši šlagvrti bili u principu često puta u znakovnom jeziku. Oni su fantastično napravili svoje uloge, evo ja bih stvarno prepričala, to možete vidjeti. Ja sad nisam sigurna, meni je to bilo fascinantno.
Da li je to, bilo je uvijek lijepo čuti ljude koje zaista ne čuju ili ljude koji su gubili, dakle ljude koji žive s tim, da vide, da nam kažu koliko je to, do koje mjere je to autentično, do koje mjere je to zapravo, do koje mjere je to, jer to, mi imamo našu percepciju kako čovjek koji ne čuje, kako čovjek koji je slijep, to je naša percepcija čovjeka koji nema tu poteškoću u životu. A bilo je zanimljivo čuti ljude koji su stvarno u tome i koji stvarno ti znaju reći, meni je došao ono, tijekom proba došao mi je jedan naš suradnik pa mi je rekao da to nije majka gluhog djeteta, jer u cijeloj toj priči ja sam se zaboravljala da kad se njemu obraćam da moram baš drito njemu malo sporije, a opet ne pretjerano je, ne razumiju. I to je bilo veliki, veliki rad. Petra i Slaven su odlazili čak i na ta druženja sa gluhima gdje su se jako dobro upoznali sa njima, sa njihovim načinom druženja i sve to što se puno spominje u našoj predstavi. Imali smo raznih situacija, evo recimo jedna od toliko o toj istinitosti onog, i doživljaju toga što publika vidi u našoj predstavi. U Vodicama, ja mislim da smo bili, kako je tamo jako sad pusto i zapravo cijele Vodice su bile na predstavi, a bilo ih je sve skupa 100. I došla je gospođa jedna, poslije mi smo bili na piću, poslije predstave došla je do nas i rekla, oprostite, mi smo bili na predstavi. I mi smo se sad kladili i obraćali se Slavenu koji je bio gluhog dječaka, jeste li vi gluhi? On kaže, nisam. Joj, onda sam ja izgubila opatu. Ja sam tvrdila da jeste, ali ja sam defektolog. Ja sam bila 100% sigurna da ste vi stvarno gluhi. Ja mislim, tako da razne su zapravo ti doživljaji poslije te predstave i ljudi. Ljudi izlaze vrlo često, ljudi se vole prepoznati u predstavama, ljudi vole u pričama prepoznavati sebe i vole onako naći nešto. Nakon ove predstave nisu svi u situaciji da mogu reći, naravno, srećom da imaju nekog bliskog ili da ko je gluh, ali ljudi nađu veliki problem u tome da zapravo shvate da se jako malo slušaju i jako malo čuju, da se zapravo puno pitaju, a od odgovora čuju 10%. Sad tu ne ubrajamo ono da pružite ruku i kažete dobar dan, ja sam Jasna, pa zato uopće niste ni čuli Jasna, to je možda neki problem današnjeg, ono, ali da nekog pitaš ono šta je danas bilo u školi i da ti on priča pola sata i da ti od tog shvatiš samo ono, imao sam 5 sati, ne znam, u tom zapravo neslušanje, nedoživljavanje jednih drugih, provedeno kroz priču jednog gluhog dječaka, mladića. Što se tiče još mojih nekih glumačkih iskustava, ja sam inače glumica kazališta komedija i zato je možda meni ova vrlo emotivna predstava, ja u principu izađem na pozornicu i 2 sata razveseljujem ljude i oni jako često dolaze k nama ljudi koji ne vide, sad za ove koji ne čuju, to ne znam jer u principu nismo ono, u komunikaciji na taj način, ali u zadnje vrijeme, pošto nama mrak, publika je u mraku, postoji predstava koja se zove Čisto ludilo, u jednom trenu, ne znam da li ste gledali, yes. U toj predstavi se miče ta rampa između publike i pozornice i publika postaje dio naše predstave i zapravo sudjeluje u predstavi onoliko koliko želi i vodi tu predstavu. I sad mi tada puno bolje vidimo publiku, vidimo ko je na predstavi jer se osvijetli predstava i sve tako i tako smo mi puno puta, ono, ja imam puno vremena ovako stajat sa strane pa gledat ko je došao, ko je, i vrlo često dođu osobe koje ne vide i oni su često prvi, drugi reći, što je logično jer vjerojatno puno bolje čuju kada već ono ne vide, jako dobro prate predstavu i zabavljaju se, e sad vam se dogodi recimo situacija da mi to imamo po tekstu napisano, jer glumac koji jako puno vodi to sve skupa mora pitati ako neko spomene da je
kao pitaju šta je on tu radio, traže njih, oni su kao porota i onda oni viču nešto je stavio u torbu, publika sva nešto, nešto je stavio u torbu. I on dolazi, jer je tako napisano u scenariju, dolazi najčešće u prvi red lijevo, jer taj glumac koji nešto stavlja u torbu je sjedio tu, baš lijevo, i kaže, gospodine, oprostite, jeste vi vidjeli šta je on to stavio u torbu? I on kaže, nisam vidio, najčešće ne vidio, i onda po tekstu piše, dobro, mislim, kud vi gledate, šta sjedite tu ako niste vidjeli šta je stavio u torbu? Dakle, to piše u tekstu. Dogodilo se jednom da je moj kolega koji jako puno ima priče, u prvom redu, točno tu, vrlo aktivna je bila gospođa koja ne vidi. Ja sam stigla vidjeti, ona je imala malo tamnije naočale, što nije ono neki znak baš da ne vidiš, ono neki ljude, moja mama nosi malo tamnije naočale, imala operaciju ovdje. Uglavnom, ona je bila užasno aktivna, ona je bila stvarno ono, ona je sudjelovala maksimalno i ona je nešto tu spominjala, nešto se je javljala, sad je neko rekao, ona je nešto stavio u torbu. Ja sam rekla da gospođa ne vidi, sad bi ja njemu dala znak da slučajno ne kaže gospođo šta je stavio u torbu, baš tu. I naravno, ko za pet, on je rekao, gospođo, ste vi vidi šta je stavio u torbu? Sirota gospođa kimnula glavom, nisam. I on ne zna stvarno kud vi gledate. Šta sjedite tu ako niste vidi što je stavio u torbu? I u tom trenu ona je tako, onak izreagirala, pognula je malo glavu. On se okrenuo prema meni, ja sam preokrenula očima, halo, jer ti gledaš, s kim razgovaraš, on nije stigao vidjeti. To su sad neke te poslije, onda sjedenje, pola sata, pa ja stvarno nisam vidio, ja sam kao ona. Mislim, to brzo ide. To su te sad neke situacije u kojima mi dovodimo zapravo sebe i neku osobu u neku neugodnu situaciju nehtijajući. A cijela priča zapravo integriranja osoba s invaliditetom u naš život i u normalni nekakav život i u normalno stanje je to da ljudi vole, po mom mišljenju, da se njih računa. Ako nekog voliš, ako tebe neko voli, ako želiš biti dio neke zajednice, dio neke predstave, dio nekog društva, ti voliš biti dio tog društva, želiš da na tebe računaju. Dakle, ako ti ne možeš pomoći svojim glasom, svojim okom, želiš da na tebe računaju na neki drugi način, jer ja definitivno tvrdim da ti Bog ti daje, Bog ti uzima i tako nekako to negdje sigurno svi koji postojimo nekako možemo sudjelovati na neki drugi način i biti od velike koristi. Ja apsolutno mislim da se na ljude treba računati. To je moj nekakav stav. Dođite svakako na predstavu Plemena. Mi Plemena igramo već preksutra je subota. Subota u teatru Exit u 20 sati. Ja vam nisam htjela podrobno ulaziti u tu tematiku. Vidjet ćete da nećete ostati ravnodušni. Meni bude kao glumici kazališta komedija uvijek teško jer mi ljudi malo tužni izađu vani, zamišljeni i onako malo. Moje kolege su nakon premijere rekli čestitam, ja sad idem doma jer želim biti sam. To tako, ali mislim da je to meni jedan veliki dar da sam mogla sudjelovati u takvoj predstavi, a mislim da bi isto tako vama bio velika stvar da pogledate takvu jednu. Pogotovo ako ste sa interesom došli na ovakvu jednu tribinu, ta predstava bi bila jedan lijepi logički slijed te ovog razgovora. Znači, subota u 20 sati ili cijeli sljedeći tjedan smo po Istri, pa evo, tamo. Hvala. Evo, ako mogu samo jasno vratiti vam, ja sam, znate, Bad Company, Pristaši, imali su Solo Man, ako ste to gledali. Ne. Dakle, plesna predstava i ta Nikolina, plesačica, dolazi do mene, nije znala naravno, i sad ta zvučna, ta komunikacija glasom je šta si vidio i još kako. Ali ona dolazi do mene i zapravo u plesu ona očekuje od publike, ne znam što ne, da je bar daš težinu. Ja sam je to vratio i to je ispalo fenomenalno, da je netko bio od slijepih ko nije u kazalištu i ko nije znao šta se očekuje od njega, dakle ti od pokreta plesačice možeš vidjeti da ona traži da joj daš težinu ramenom, dlanom, bilo čim. To je bilo strašno, ali evo, to je bio jedan mislim da su oni to gore negdje na kaptu igrali, ispalo je super. Ali u toj interakciji vrlo često
može doći do nesporazuma. I ovo je super što ste rekli, dakle, treba odigrati taj nesporazum, treba ga doživjeti, treba ga pustiti u taj neki teatarski eter da se dogodi. I onda znamo da smo tu. Ja bih samo dodala još ovdje kod plemena. Fenomenalno je odrađeno ono što, kad govorimo o invaliditetu, što je to ako se nešto dogodi u djetinjstvu, a što ako postepeno gubite sluh. I sada traume koje taj mladić još doživljava sa svojom djevojkom, jer ona prolazi traumu da svaki dan se manje čuje. Tako da je to predstava fantastična da dočara gluhoću u najboljem svjetlu i obitelj, mamu i ostale, kako se oni ponašaju i koliko oni u stvari su se udubili i koliko oni taj proces cijeli razumiju. Fantastična je predstava, stavljaju. Imamo što samo malo vremena, sve više ni nemam vremena za pitanje. Ako neko ima neko kratko pitanje za neki konkretan odgovor. Dobro, mi smo imali ideju, namjeru da ovim razgovorom, nekako skrenemo pažnju na osobe s invaliditetom, ali ne u smislu da ih getoiziramo ili da ih etiketiramo sa tom odrednicom osobe s invaliditetom, nego baš suprotno da damo neki doprinos da se više ne posmatraju kroz prizmu njihovih nedostataka ili ograničenja, nego baš suprotno. Ja se nadam da smo barem malo uspjeli u tome i da smo ispunili misiju.